Na osnovu raspodjele sredstava dobijenih po osnovu GSM licence za 2011. godinu, Vlada Unsko-sanskog kantona je donijela odluku kojom je završila preraspodjelu po općinama Unsko-sanskog kantona. Danas se nalazimo u mjesnoj zajednici Velečevo, općina Ključ, gdje imamo priliku da mještanima ove mjesne zajednice omogućimo kretanje lokalnim putem sa izvršenom rehabilitacijom, rekonstrukcijom asfaltnog dijela kolovoza. Ukupna investicija je u iznosu 45.000 konvertibilnih maraka, a dužina je 515 metara. Mi smo ovdje samo implementator tih sredstava. Prema informacijama koje imamo, uskoro će se izvršiti preraspodjela novih sredstava dobijenih po osnovu GSM licence, što će zavisiti od odluke Vlade Unsko-sanskog kantona na koji će se način vršiti dalja preraspodjela. Hvala.